Pozdrav svima, imamo vrtno crijevo i nastavak za zalijevanje vrta. U ovom slučaju ovaj, znači nije uopće bitan kakav je ovaj dio, bitan je ovaj tu sustav. Sustav je potpuno jednostavan. U ovo se ovo samo utakne, za skidanje je potrebno povući i izvući. Znači, utakne, rastavi. Sad se tu može uštekavati što god hoćemo, ali sad ćemo ovaj dio, univerzalni, staviti na crijevo. Ova strana, znači ne ova u što će se utaknuti ovo, znači ne ovo, nego suprotna strana, ima ovu kao nekakvu ružu, sabirnicu, potrebno je otvoriti. I sad ovaj dio je potrebno staviti nazad na crijevo i ovo jednostavno uguramo crijevo između, znači u ovaj ovdje red. Znači sad smo to napravili. Kad bi se pustila voda, ovo bi normalno samo izletilo, ali to ćemo spriječiti zavrtanjem ovoga preko. Što bolje zavrnemo, jer jednostavno ovaj žuti dio je ovu ružu stegnuo oko crijeva, tako da crijevo ne mora. I ovo je gotovo, znači ovo je gotov proizvod. Kad bi se pustila voda, voda na ovo ne bi izašla. Potrebno je ovo. Ovo je sad trenutačno zatvoreno. Kad se stavi, ovo se otvori, šprica. Čisto mali jedan savjet, ako ja želim ovo crijevo koristiti kao obično crijevo, ja imam ovaj takozvani lopov. Ovo se samo stavi i sad ovdje voda curi bez problema. Da bi se voda prekinula, znači potrebno je razdvojiti. I to je sve. Sad ću samo cijeli postupak napraviti unazad. Znači želim rastaviti, želim obično crijevo. Izvadi se nastavak za špricanje. Odvrne se ovaj dio. Skine, makne i imamo opet golo crijevo. Znači postupak traje doslovno 7-8 sekundi. Znači hop, hop. Spremno za upotrebu. Hvala svima.